Dragi moj, dobar vam dan. Danas vam želim predstaviti odličnu aplikaciju Merkur osiguranja. Naravno za sve klijente koji su uplatili zdravstveno ili životno osiguranje. Procedura je uistinu jednostavna, poput mene trebali ste dobiti svoj identifikacijski kod putem dopisa, a nakon toga ovisno o mobilnom uređaju naći ćete aplikaciju ili preko iTunesa ili preko Googlea, a ona izgleda ovako. Idemo instalirati. Biti će brzo gotovo. Nakon toga ćete samo pratiti proceduru. Odabrat ćete državu. Ovdje vam piše info. Maknete ga. I krećemo u registraciju. Ovdje imate osnovne uvjete korištenja i uvjete privatnosti. Pogledat ćete sami o čemu se radi. Evo ga, to su dva članka. Mi ćemo otići dalje. Još članaka, uvjeti korištenja i sada registracija. Stavite svoje ime, pa prezime, email, osobni broj, 13 znamenki, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, pustimo se, prihvaćam. Ponovno ćete provjeriti o čemu se radi, podsjetit će vas još jednom o uvjetima privatnosti, vratimo se i napravimo registraciju. Naravno dobit ćete potvrdu, dopustit ćete aplikaciji da se koristi lokacijom uređaja i ulazite u čaroban svijet Merkur osiguranja. Vratimo se malo na kategorije koje nas interesiraju. Dakle, mene zanima naravno rekreacija. Maknut ću sve druge kategorije, evo ga, i spremiti onu koja me zanima. Nakon toga otići ćemo na popis i ovdje vam se ciljano pokazuju fitness centri s kojima imamo ostvarenu suradnju. Ono što je važno napomenuti je da će se naravno popis partnera i dalje širiti i da svi vi ostvarujete posebne pogodnosti kod svih naših partnera. Eto, dragi moji, to bi bilo to. Sigurna sam da ćete se složiti sa mnom kako je korištenje aplikacije uistinu jednostavno, a ja sam također i uvjerena kako ćete, s obzirom na ovu aplikaciju, pronaći na svatko za sebe po nešto. Naravno, želim da popravite svoje životne navike na bolje uz Merkur.